Jeste, kao što ste vidjeli, ispustili smo pobjedu. Negdje su ta prva dva sata stvarno izgledala. Jako rezultatski su bila blizu, nekako smo ih lagano uzimali, dobro smo igrali, bili smo sigurni u sebe, međutim, odjednom ne znam kako da objasnim, ne znam šta se desilo, da takav pad u igri, da izgubimo naredna dva seta, velika nervoza, baš velika par sudijskih grešaka koje su uticale da mi negdje izgubimo tu neku smirenost, sigurnost. Ništa, ne znam što da kažem, negdje se osjećam krivim jer nisam pružio partiju kako sam očekivao, kako sam navikao da pružam, međutim, nadam se da ću ja i čitati izvući pouke iz ovoga, da ćemo se vratiti jači, da odigramo danas što bolje, sačekamo taj drugi rezultat i da vidimo šta će biti. Što misliš da je sinoć bilo presudno? Da na kraju ipak on je to u toj neizvjesnoj završnici. Iako smo se vratili sjajno poslije 10-3, pokazali opet da imamo karakter. Mislim da je presudno bilo to što negdje nismo držali taj side out, znači što smo bili slabi u napadu. Mislim da je to bilo presudno. Koliko god da su oni negdje držali tu blok i odbranu, nama nije bio napadački dan, da kažem. A mi smo jedna napadačka ekipa koja se stvarno oslanja na taj napad. Tako da to kada nije dano napadu, da je vrlo je teško igrati, što se vidjelo juče, da oni vrlo lako prave te kontre i naravno uzimaju poene. Hvala ti. Šta?